Pozdrav dragi moji. Evo ne znam kako da vam počnem ovaj video. Pozitivna sam na ovo što leti. Ako me pitate kako sam odlično. Ništa osobito, čak mi se smirio i taj kašalj. Klasična gripa. Čak možda i malo oblažim blažem obliku do gripe, jer nisam ovi. Imala sam temperaturu 37,5 i pozitivna sam bila i išla sam ličniku dole u nizinu, išla sam liječniku koji mi je potvrdio da sam pozitivna na leti. Ne bih pričala o tome, niti o nekakvim svojim uvjerenjima, jer moja uvjerenja o što leti ostaju potpuno ista. Znači, ništa se nisu promijenila, a da jesu, ja bih vam sad rekla. <kuh> ja sam sto put rekla da ja nemam problem sa nečim... Ja nemam problem priznat grešku kad skonta u mojoj bosanskoj glavi da nisam u pravu. Ali mislim da sam i dalje 100%, 100 u pravu, a moje mišljenje je da je ovo <clears throat> s namjerom od nekud pušteno i izgubljena kontrola nad tim. I da za ovo nema lijeka i da će nas s ovim još hundred, vjerojatno narednih 10 godina, tko zna što će sve smišljati i izmišljati, jer rekla sam da su na sceni masoni i sotonisti i da ovaj svijet lagano ide s ovome kraju. Ja mislim da više narod, e, bilo koji narod, bilo što, ne može ništa promijeniti na ovom svijetu. To jedino može uraditi netko od ozgor. Od ozgor. A ako je ovo dole kraj, ako ovo sve dole završava sa na našom smrću, onda smo se uzalud rodili svi skupa. To je opet moje mišljenje. Poštujem svačije, moje ne mijenja evo vidite znači e, ja sam zvanično pozitivna na ovo što leti i osjećam se super dobila sam, e, dobila sam priliku da se odmorim od e, teškog fizičkog ali još više od e, teškog dobila sam težak psihički umor zašto zato što sam ja emotivka jednom sam snimila video <gled> o mom pokojnom ocu i hvala vam na, na, na taj moj video, na sve one lijepe poruke koje ste mi poslali. Moj otac je živio 66 godina, ja sam u 62. E, potpuno sam preslikana njena, njegova emocija e, i lik i emocija. Sve, sve sam preslikano njegovo i ponekad pomislim da te nekakve 4 godine koje mi je ostalo e, još da stignem tu starost mog oca kad je otišao gore, negdje, da od ozgo ne vidi, e, da je to meni nekako mi još i predugačko, s obzirom kako mi se sve poprilično gadi. Ispričat ću vam i zašto. Rekla sam da nemam gorčine, u prošlom mom videu sam rekla da nemam gorčine u sebi, da sjedim i, i, i čudim se kopura reko se on pa da se ne ponavljam sad iz videa u video. Znači nemam ja gorčine, nemam niti, niti e, ne da nemam želje, nego znam da promijeniti ne mogu ništa, i da, da trenutno ne postoje uopće sile na svijetu koje mogu bilo što promijeniti za dobrobit čovječanstva za dobro, jer, jer smo na sve, moguće, na sve moguće stanice mi smo već svi skupa na planeti zakasnili, zakasnili ispričat ću vam par stvari koje mi jednostavno jer neki ljudi kažu što me briga i ja skidam kapu takvim ljudima. Nekad sam govorila da, da su to bezosjećajni ljudi. I sad mislim da su bezosjećajni. Ali jednostavno vidiš da, da te emocije uništavaju, da te emocije sustavno uništavaju da propadaš zdravstveno, a da toga nisi uopće svjesna. Jer ja sam od onih, od onih osoba koje ne, puše, ne puši, ne, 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 ne pije alkohol, ne, ne bavi se noćnim životom, ni kad sam bila puno, puno mlađa, mlađa. ne hodam da mijenjam muške okolo, da ne znam nija, da ne radim ništa, ja živim nekakvim zdravim životom, osim što sam trgova s postruci, pa sam cijeli život nekako teško radila. Ali mislim da mene nikad nije, znate onu pjesmu, <laughs> nije mene ubilo ranje, Mislim da me, niš, da me nikada u životu nije ubio ni jedan teški rad. Ja sam onako žilava bosanka. Žilava bosanka i e, puno ljudi, puno žena u 62. godini ne bi moglo ni, ni pola uraditi ovoga što sam ja ovdje radila u ovom hotelu. U hotelu ja jednostavno mogu raditi, ali kad mi ne diraš emocije. Ili kad ne gledam, ne gledam nešto što meni dira emocije. Ne znam koliko ćete razumjeti. Znači, mene emocije, Dobra emocija. Može sad da mi gledate u lice, ovo vam odgovorno, odgovorno tvrdim, e, jer sam čula od ljudi koji me vole, od ljudi koji me vole, od mog sina, od e, koji su me voljeli, recimo od mog bivšeg muža, od moje sadašnje ljubavi, od e, koji su mi rekli da kad, kad ja čujem nekakvu dobru vijest, kad ja gledam nešto što mi se sviđa, kad slušam muziku koja mi se sviđa, da, se, da to se automatski na mom licu reflektira. I ja izgledam deset godina mlađa. A kada čujem obrnuto, kada čujem za neku tugu, kad vidim tuđu nesreću, moja sestra koja me obožava ja nju mi je znala reći da izgledam deset godina starije nego što jesam. Znači, mene u životu, na životu drže dobre emocije, a šalju u smrt loše emocije. Mene, emo, ja sam emotivno biće, duhovno emotivno ljudsko biće koje može loša emocija jednostavno odvest na groblje. Odvest na groblje, apsolutno. Sad ću vam reći, što mi, znači išla sam, ispričat ću vam jednu, jednu sitnicu. Kad pričam nešto, ja ću najvjerojatnije vrlo brzo uzeti svoj kofer i idem svoje kući svi ćemo ići svoje kući jer e, jednostavno ne vidim nikaka, imam nekakve svoje razloge neke malo više razloge koje ću vam ispričati neću pričati sad o tome ni ovaj video toga nema ništa ni protiv nekoga ni ovog ni onoga nego e, neću pričati sad o ovom video da ne, ne naklapam video na video znači kad dođem, kad dođem kuću u zagreb onda ću vam ispričati e, ispričat ću vam u tom, e, tom videu zašto idem zašto idemo kući ali e, znači, ja sam kad sam e, otkrila da imam ovo što leti, testirala sam se ujutro, vidjela imam temperaturu 37.5. E, javila sam tamo gdje trebam javiti, onda su brzo, pošto su mi sestra i sin već bili u izolaciji, onda su brzo rekli da, da ostajem ja u ovoj sobi, da slučajno ne bi išla tamo njima. E, milion jedna nelogičnost koju ću vam ja ispričati u sljedećem videu, neću sada. Ali dobro, ostala sam tu u sobi, ali ja sam tog trenutka, e, prvo 3-4 e, dana prije nego što sam bila zvanično, ja sam sigurno 10 dana već, zvani, e, već deset dana nezvanično bila pozitivna na to što leti, ali sam ja, ali to se lagano onako kuhalo umor, ono, i jako teško radim, jako puno sam ovdje radila. Znači kad sam ja to, kad sam je, ležala sam u kući, ja sam imala neki 37,5, ležala sam u sobi, 37 sa 37,5 temperaturu i sad trebam se javiti, malo sam za, za, zapetljala sve, trebam se javiti dole u nizinu, u nizinu liječniku. I ja, znači, sad ja takva, pratite me, takva kakva sam, idem odavde na gondolu, ulazim u gondolu koje je puno ljudi, spuštam se u nizinu, idem pješke tamo do doktora, Ulazim unutra, vraćam se opet natrag i tako dalje. Nećemo o tome. Tako mi je rečeno da tako napravim. Što mi se kaže, ja sam ovdje da slušam. Tako. Ja sam krenula prema gondoli gore i u tom trenutku vani je ovdje e, puhoje nekakav vjetar, nekakav čudan vjetar. Nekakav vjetar koji je topio snijeg, ako uha je bilo, oko, oko u, u glave mi je stvarao takvu nekakvu, nekakvu sotonsku hladnoću. Znači, bila sam pod temperaturom, 37 sa 4, to je jako mala temperatura. Reći ću vam zašto je tako mala kod mene temperatura i što je prozoršilo tako malu, tako malu temperaturu. Uglavnom, dok sam došla do gondole, ja sam se jedno 3-4 puta preznojila, ali mi nije ništa bilo. Ni, ni, bilo mi je normalno, sam gledala. Bilo je sunce, ali to nekako sunce koje... Ja inače volim sunce, ja sam morski tip, ja ne volim snijegu ni kroz prozor gledati. Ali to sunce je mene... koda me, da me onako ubijalo me to sunce? <clears throat> kaže vam, zubato je bilo, topilo je snijeg, bilo je zubato, hladilo mi je oko glave i tako. Eto, ne znam, jesam to nekako slikovito, slikovito opisala. Došla sam unutra u gondolu i kako sam stala u gondoli, gondola je još trebala jedno, tri, četiri sekunde da krene dole, kako sam stala u gondoli, tako je meni postalo loše. Loše mi je postalo. Stajala sam i vidjela sam, e, meni se u životu to događalo ne sad zato što imam ovo što leti, nego se to meni u životu događalo iz čista mira. Napominjem samo da ja u zadnjih možda, ne znam, sustavno od 2006. sa nekim prekidima, ja cijelo to vrijeme živim pod velikim stresom, uvijek nečim izazvanim, zašto ja nemam nikakvog udjela u tome. I to mi se događalo. I ja kad se meni počelo događati da meni nije dobro u toj gondoli, ja sam znala što mene čeka. Što mene čeka. Hvala dragom Bogu. E, znam. Znam da me čuva. Znam da me čuva. Ja sam e, u toj gondoli stala i lagano vidim kako meni dolazi sve veće zlo. Sve veća muka. Ne znam što ću napraviti. Hoću li sad povraćati ili ću pastu nesvijest ili mi je počela nekakva strašna bol u želucu. Ja sam laganini onako držeći se za ste stupiće između ljudi sa tom truljetinom na licu koja mi još više zaustavljala disanje. Ja sam gledala u kutu one gondole da sjedi jedna žena i da kod nje ima jedno, malo mjesta, ali ja, ja, sam pokušala nešto reći, bar šuldigun ili nešto. Nisam uspjela jer više ne mogu govoriti. Onda sam došla blizu te, blizu te žene i onako sam se spustila, onako okrenula sam joj je leđa jer nisam znala kako bi drugačije sjela da je malo pogurka. Žena je tipkala na mobitel. ona bi se meni pomakla, ali nije gledala što radim. I sjela sam i to je sve čega se ja sjećam. Znači, to je sve čega se ja sjećam. Probudilo me tapšanje po ramenu. Pro, probudilo me tapšanje po ramenu, znači, nakon možda dvije minute, jer gondalo odavde do dole silazi maksimalno, tri, četiri minute. Znači, probudilo me tapšanje po, po ramenu, halo, e, pitanje je li da li mi je dobro, Pogledala sam čovjek je normalno. Austrijanac me gledao onako čudno i rekao mi je, ovi, kao, razumila se da li mi je dobro, ja sam rekla da mi je dobro i pokušala sam ustati. I sad on mi malo pomogne i ustala sam ja. I zako, ali ja kako ustajem, tako meni ponovno nije dobro. Ponovno mi nije dobro, izlazim iz gondole i pravim osmice, ko pijana. Pravim osmice do, skroz izlaza tamo na lehu, do iza gondole. Pravim osmice i ugledam jedan crni stup, tamo ima nekakva klupa, ali do nje nisam uspjela stići. Ne, nisam više pala u nesvijesti. Jesam li ovo bila u nesvijesti? Vjerojatno jesam. Ali pazite da netko sjedne i da izgubi svijesti da i dalje sjedi i da ga neko probudi. Znači, e, anđeli me čuvaju. Evo, ja hoću vjerovati u to. Moram. moja emotivna duša u to vjeruje. I zašto sam vani držala sam se, e, primila sam se brzo za stubić i čučnula sam. Čučnula sam. I sad sam razmišljala i neće mi doći dobro. Jednostavno mi neće doći dobro. Suzava mi se krug crni, I odjedanput put samo vidi maglu, pa mi se crno, pa mi se opet rasvjetljava, pa mi ljudi, le, bar desetro ljudi se zaustavilo, tapšalo me, pitalo me kako sam, rekla sam da je dobro, ok, ok, dobro, da, dok sam, dalje nisam izgubila svijest, ali to sve skupa, možda je potrajalo 5-6 minuta, ali meni je trajalo kao cijela, cijela vječnost. Ja sam onako čučila i, mi, i onda sam se počela molit Bogu, i rekla sam, Bože, daj mi sam da ne moram sad zvat sina, jer mi je sin u izolaciji, ali on kakav je da ga ja nazovem od odmi... Automaciji skočio iz tog hotela i došao po mene dole. Došao po mene dole, ali nisam ga htjela zvat. U tom trenutku ga nisam htjela zvat uopće. Ču... I čekala sam da prođe. Počela sam molit, oče naš da prođe. I negdje na pola molitve to mi je prošlo. Ja sam se lijepo digla, Ustala sam, bila sam sva mokra od onako graške znoja, sam sva sam bila mokra od znoja i tog trenutka je meni bilo dobro, ko da mi nikad ništa bilo nije. Kako se osjećam sad? Kako se sad osjećam? Malo sam promukla, niti imam temperaturu, ništa, jednostavno se osjećam dobro. Malo sam umorna jer sam umorna, boli me kišno, umorna sam od tog rada. Otišla sam liječniku, vratila se, otišla sam kod liječnika, vratila se natrag, došla kod njega, kod njega gore i sad pričam onu, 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 onu finu. Sad ću vam reći koliko, koliko su ljudi iz istog nekakvog podneblja različiti ljudi i koliko, koliko u biti nikada ne možemo ovakav emotivac ko što sam ja. Ne može živjeti u ovakvim zemljama. Ne, pos, ne, može. To je jednostavno nešto što je, što je prirodno nije. U takvom prirodnom okruženju ovakvi ko ja umiru napreko. Jednostavno naprijed umiru. To sam ja sad u ovoj mojoj, rekla sam, u bosanskoj glavi skontala. Došla sam dole unutra, tako moj njemački nije dobar. Ja ga jako dobro razumijem, ali ga slabo govorim. Slabo mogu odgovoriti, ali mogu se sporazumiti, nije problem. Uglavnom došla sam unutra, dala sam taj moj evo, kart, tu, tu prevedeno na našu zdravstvenu iskaznicu i on je meni e, taj nekakav nadobudni dole paun, onako... Jednostavno nekulturan čovjek, nije važno, on je govorno područje Njemačko, ne znam ja otkud je on, jako liči ovdje baš na njihove, ili sliči kako hoćete, uglavnom on je meni samo maknuo rukom i pokazuje mi je da idem van. Znači, moj taj e, e, e nije nigdje obilježio što je meni znak da ja nisam pribilježena i ako sjedim van u čekovnici neće me nitko zvati. Apsolutno me neće nitko zvati. I sad ja neću ništa govoriti, nazovem sina i kažem mu da, da tako i tako i sad malo još se mi dogovaramo usput i u, u tom trenutku ja se ponovno dižem i izlazim van i pitam, prođem kraj tog čovjeka, vidim tamo nekakvu čekaonci i dođem, vidim tamo da je nekakva doktorica, opet joj pružim euro, taj moj, tu moju zdravstvenu iskaznicu i kaže joj da, da sam ja iz hotela, iz tog i tog hotela, kako se zovem i da imam temperaturu. I da imam temperaturu, ne govorim da sam ja pozitivna. Ja već znam da sam pozitivna, ali ne govorim da sam pozitivna. Imam tu masketinu na, na licu jer ne, nemam pravila ovdje, nema pravila da te netko sad stavi u, u auto i odveze, a našim autom nismo mogli doći jer ga tu nismo imali gdje parkirati na ovom brdu uglavnom ona meni sva onako ko da, ja, ko da sam ja sad imam tri četiri kuge na sebi ona mene izgurava vani da ono, vani čekam i opet mi ne govori ništa i tako da ne ponavljam jedno dva tri puta ja ulazim ponovno natrag i sad ja ponovno ovom čovjeku se obraćam i on meni ponovno kaže da izađem van dok se ne pojavi jedna mala crnoputa djevojka medicinska sestra i ja njoj kažem, ispričavam joj se i kažem da moj njemački nije dobar i da ne razumijem točno što su mi rekli. I ona kaže da je sve u redu, da je sve u redu, izađe van, ima masku, ja imam masku, primi me za ruku, odvede me desno u, u, gdje je nekakva njihova ljekarna poteka, tu se prijavim, uđem, ko, tu se prijavim, tu me jako ljubazno žene prime. Ali ja nikad ne bi znala što trebam u rada, nije bilo te male crnopute djevojke, Bog joj zdravlje dao. Od nekud je i ona pobjegla od muke. Tako školovana, lijepa i prekrasna. I dobrodušna je došla tu. Eto, Bog je poslao na moj put da mi tog trenutka pomogne. Sve moje molitve ovog trenutka idu za tu curu. I to, dolazi do, i nakon toga, prijavljujem se ja tamo, dajem svoju telefonu i mail adresu. Dolazi doktorica, nekako se sporazumio na mom njemačkom rukama i nogama. Uglavnom, žena meni, izva, žena meni izmjeri i potvrdi mi to što imam, Pita me da li suko kašljem, rekla sam da kašljem, da nije niš, ništa strašno boli, ili me ovo ono ne boli. Ne, ona meni vadi krv. Sad dolazimo do ovoga čem, o čemu vam hoću, hoću govoriti. Znači, kad sam ja bila u Zagrebu, išla sam vadit, vadit ono na antitijela, da vidi da li sam preboljela ovo jedanput pa sam bila. Pa sam bila preboljela, išla sam vadit krv i onda mi je medicinska sestra u Zagrebu rekla da mi ne može izvadit krv da imam suhe vene. Ja nisam tome predavala nikakav značaj, ona je uzela drugu moju ruku i na jedvite jade to djete meni izvadilo krv. Uglavnom, neki su mi rekli, a to je mlada cura, ne zna napraviti. Nisam tad u to uopće ni vjerovala i bila sam u pravu, zato što sam ja uvijek... Kao trgovac teško radila, ja sam uvijek nekako imala te izražene, izražene žile na rukama, ali nisam primjećivala, ja sam zaboravila kroz ovaj život, kroz ovih desetak godina tranja mojih emocija. Ja sam zaboravila na sebe i moje zdravlje. Jednostavno nisam ni primijetila da su moje te onako <laughs> radničke, radničke žile po, po, po rukama, da su one nekud nestale. I bi, nisam poklonila tome pažnju kad mi je to sestra u Zagrebu rekla. Da, je jako, da ne može da mi izvadi krvi, da imam vjerojatno te suhe vene. Ta mlada cura je tog trenutka to znala. E sad se ponavlja ponovno. Doktorica koja ona sve radi. Ona ona me pita, ona me pregleda, ona me testira, ona mi vadi kr. I ona, ona mene vidi, ja sam inače bjedolika, vidite kako ja imam to nekako bjedolice. I ona je mene, a tog trenutka sam bila, još mi je bilo zlo prije toga, prije pola sata mi je bilo zlo, ja sam vjerojatno bila žuta ko limun. I ona je mene gledala i rekla mi je, kao gledala mi je po njenom, ono, ja njoj nisam izgledala normalno. I ona je meni rekla da, izvadi, da, mi, da pružim prst, pazite, jagodicu prsta, da mi izvadi krv. I sad joj pružim ja taj prst i žena pet minuta meni ubola me u prst i malo je krenula krv. I ona meni pet minuta svom svojom snagom stišće, stišće prstenjak, prstenjak mi je bola, stišće mi prst da napuni onu malu cjevčicu, znate koji vi koji, koji ste, koji znate o čemu se radi, koji ste vadili krv kod doktora iz prsta, pa imaju, ne znam, one mali cjevčicu napuni. I sad ona je pet minuta meni tiskala taj moj prst da napuni tu cjevčicu. Žena me gledala, čudom se čudila da to nije dobro, da trebam kad ovo sad sve završim, da trebam to vidjeti zašto mi je to tako. E, onda mi je rekla stres, stres. E, onda je rekla da skinem gornji dio, da mi pogleda pluća. Dala je sve od sebe. Znači pregledala me ljudski maksimalno, dala sve od sebe, bila zabrinuta što tako, što tako, što mi ne može izvaditi krv, što teško dišem, što ne iskašljavam, ono, napravila mi je to, dala mi je nekakve tablete i rekla mi je da trebam, koliko sam je razumjela, da trebam povesti malo više računa o svome zdravlju. E, to mi je otvorilo oči i mislim da ću tako nastaviti dalje i da ću se prestat emotivno trošit ako i kako mognem. Potražit ću znači nekakvu pomoć ljudi koji su pametniji od mene da mi kažu kako mogu izrazit moje emocije a da se ovoliko u životu ne potrošim. Jer mislim da nema da nema uh, ja nisam od onih ljudi koji mogu mijenjati svijet. Ja nisam osoba koja može svijet promijeniti, a htjela bih, a htjela bih. Ja nisam ni od onih osoba koji žele da, koji, koje su željele da se rode, da ukisele kupus i posade krompir 40 puta i umru. Nisam. Uvijek sam razmišljala da iza sebe ostavim bar jednu napisanu pjesmu. Jer ja sam poeta, moja je duša, ja sam duhovnjak, emotivka. Emotivka meni materijalnih stvari treba dovoljno ali duhovnih nikad mi nije dosta pomaganja ali kroz to pomaganje slijedi totalna razočarenja u ljude totalna razočarenja u ljude ukucala sam u google po pokušala sam <clears throat> kako sad imam deset dana fori da se odmorim ukucala sam unutra i pitala sam što zna još ću vam nešto reći još ću vam nešto reći znači nikada nisam Uh, u zadnjih deseta godina sam primijetila da ja kad mjerim tjelesnu temperaturu sebi, da ja uvijek imam tjelesnu te temperaturu 33 sa nešto, pa mi je sin znao reći mama ti se hladiš. Kaže ono, zezali smo se kako me zove ružo. Kaže ružo moja, meni se čini ti nešto, kaže sličiš na vampira. <laughs> kaže, I onda kad, su, kad sam rekla da mi ne mogu krv izvaditi, kaže jer ni on nije medicina, medicinar. Kaže, eto vidiš, je rekao ja tebi da ti nešto, Bože me oprosti, sličiš na vampira, kaže, ni krv ti, ne, nemaš ni krvi, kaže, bez krvi si unutra. Znači, moja tjelesna temperatura 33 sa nešto. Onda sam išla to, ovako, ja koja nisam doktor, ni zdravstveni radnik, ništa, imaš na tim, na internetu, na Google, kad to ukucaš, imaš neka objašnjenja od nekih liječnika, uvijek ima na YouTube-u liječnik svoj kanal i tako dalje. Onda su mi, re, onda sam došla u spoznanju. Da, i e, ta niska tjelesna temperatura, koja znači pogoduje svim virusima da te napadaju kad imaš takvu nisku tjelesnu temperaturu, da je ona i da te suhe vene, da je to najveći okidač je za to stres. Ako nije isključivo stres. Znači, ja sam, ja sam pričajući neke priče od kojih se niti jedne ne odriče. Moje mišljenje nikada nitko promijeniti neće. Nikada nitko. Ja sam rekla e, e, sve su žrtve moje, a ni jedan zločinac nije moj. I dok traje do kraja mog života, kada me netko pita što sam po nacionalnosti, ja ću uvijek reći da sam dijete iz miješanog braka, da mi je otac bio muško, a majka žensko. To je moja parola koja se nikada neće promijeniti. Ali postoji ono ali. Teško mi je. Teško mi je, teška mi je spoznaja da su ovakvi kao ja u velikoj manjini. U velikoj manjini. To sam spoznala i kroz neke, i kroz neke komentare na mom YouTube-u. Spoznala sam, iako na mom, na YouTube-u ja imam 13.000 i koliko vas već ima, 13.200 i nešto, ja sam s vama oduševljena. Ponekad netko iskoši, ali ne znam da li smo se saživili vi sa mnom i ja sa vama, ali nekako mi djelujete ko moji najrođeniji. Ponekad iskoči nekakva budaletina koja nešto, nešto provali. Provali ili netko ko zaista prosto, dvije prosto proširene rečenice ne razumije, onda ja ga zamolim da ovaj kanal nije za njega. Da pređe na drugu stranu. Ali, <tuh> porazno je i tužno, tužno za ovu moju emotivnu dušu, da gledaš da <tuh> kada pričamo nečemu, onda točno znaš, točno znaš, ono podrška koja ti se šalje, radi čega ti se šalje jedna, druga, treća i tako dalje. To je za mene jedna grozna spoznaja. Neću dalje, e, jer ne mogu ja o tim stvarima govoriti zato što sam ja dijete iz miješanog braka, otac muško, majka žensko. Ne mogu govoriti o tim stvarima i neću dalje. Znam da ćete vi koji ste pametni to razumjeti. I onda sam na sve to, na sve to sam pogledala emisiju, tu sam sebi zapisala. Pogledajte na N1. Emisiju Zahirović Karamatić. Zahirović Karamatić. Pogledajte, ja neću ništa reći. Kad pogledate tu emisiju na na N1 televiziji, vi recite meni vaše mišljenje o svemu tome. Zašto ja mislim nakon gledanja te emisije da za nas na Balkanu zaista nema nade. Nema nade da mi ili ćemo se na tom Balkanu svi između sebe isklati, ili ćemo se podijeliti u nekakve nacionalne torove, totalne one nacionalne torove, svi skupa, već je to poprilično i podijeljeno. Iz te nacionalne torove u kojima će se između sebe tad poklati oni koji su ostali isti, isti. Oni će se onda između sebe poklati jer neće imati se s kim tog trenutka klati. Ne mislim na bukvalno, ne daj Bože klanje, go, znate o čemu govorim, kako, kako mi to, kako mi to bosanci kažemo. To je moje potpuno uvjerenje, da za nas nema nade. I to je ono što mene emotivno uništava. A ja neću dalje govoriti moje planove, ja ću i dalje snimati vama videa i nikada se ne mogu promijeniti. Znači ja imam, ja imam, e, i je, i je i pravo i na jednu penziju i na drugu, i na moj rad na YouTube kanalu, i još nekakve izvore svojih prikoda da ja nikada ne trebam tražiti pomoć. Niti fin financijsku, ni od, koga, ni od koga, ali i radit ću normalno i dalje ovo što radim na jedan potpuno drugačiji način. Zato što ja od mojih ideala ne mogu odstupiti, nego ću im pristupiti. Radit ćemo zajedno vi i ja, na dobrobit nekih trećih, naravno oni koji budu željeli na dobrobit nekih trećih i ništa za taj svoj rad neću tražiti za ozorat. Ništa. Zašto? Zato što mi, što, mi to, što mi se to materijalno kod ljudi postaje, počelo totalno gadit. Totalno gadit. A ispričat ću vam par priča kada odem odavde. Što me dotuklo ovdje? Ovdje na nekim stvarima od gostiju do ljudi sa kojima živimo. Jedino što nemam primjedbe na vlasnike ovog hotela, nemam uopće primjedbe, ne zato što sad ja njih silno ljubim i oni mene, nego zato što su oni ljudi potpuno drugačiji od nas i što, i što vjerujem da od nas izvlače sve što mogu izvući, a našim međusobnim glupostima oni se debelo smiju. I budim pravo, budim pravo ispričat ću vam puno jasnije kad dođem mojoj kući u zagreb a vidjet ću, vidjet ću koliko još dana ali definitivno neću čekat ovdje nikakav kraj sezone i mislim da su meni ova pute šest ovdje završena ne zato što se meni nešto gadi ova država jer ova država ima svoje zakone i, ima i te svoje ličnike vidite koji su dobri koji vam pokloni pažnju ima na šalterima dobre i loše ljude ovisi kako, kako na koga naletite kao i svugdje ali drži se zakona pod uvjetom da vi te zakone znate. Da vi te zakone znate. Znači da biste ovdje funkcionirali, morate jako proučiti njihove zakone i onda se nemate čega bojati. Nemate se čega bojati. Oni, oni nas gledaju ko radnike, žele da radimo. Kad se razboliš, ideš liječniku i sve je to onako kako bi mi u Bosni rekli jedan kroz jedan. Puno jasnije će biti sve od mene kad se vratim mojoj kući u Zagreb. Eto. Rekla sam, ako je dobro, stisnite like. Ako nije, vi sam prebaste program, jer uvijek vam ponavljam ovaj put još više. Svaki dan je Boži dar i ne dajte ga nikome ni zašto. Do nekog drugog videa sve vas grlim i ljubim.